Drago mi što smo se ovdje skupili. Ovaj, nema nekoga službenoga protokola, pa ću ja evo ukratko najaviti. Većina vas zna u stvari zašto smo ovdje. Ovdje je ovaj, 2. listopada 1991. godine poginulo 11 hrvatskih branitelja. 9 pripadnika hrvatskih obrambenih snaga i 2 pripadnika postrojbi iz sela Cerić. Gospodin Željo Ugljušić je ovdje imao sreću da ostane živ i onda ima ovaj, tu čast i prigodu da otkrije ovu simboličnu spomen ploču na taj dan. I sad bi ga zamolio da otkrije ploču. Počasne polaganje vijenaca odati Županija Vukovarsko-srijemska, općina Nuštar i grad Vinkovci zajedno. Vijenac polaže udruga veterana Cerića. Vijenac polaže udruga 9. bojne Vitez Rafael Boban. Polaže udruga hrvatskih obrambenih snaga Velika Gorica. Na kraju vijenac polaže udruga dragovoljaca HOC-a Vukovarsko-srijemske županije.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Bože, udijeli svoju slavu, svoju budućnost vječnu, svoju vjernost našim pokojnicima koji su ovdje poginuli. Ne možemo vjerovati da je njihov život uzalud prohujao i da svega onoga za što su poginuli više nema. Naša domovina je među nama i mi smo dio nje i oni su dio nas jer nas vjera ujedinjuje. Vjera u kojoj je on bio, u kojoj su oni bili, svi koji su ovdje poginuli, postojani uzate i uz ono što su branili. Bože, Oče svih nas koji nas ljubiš, sada i do vijeka, daruj im vječnost po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Počivali u miru Božijem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Eto tako. Hvala. Bog hvala. Evo, ovaj, mi sličavam se, tata tek ovaj, obavio sam da ću dobiti.